Srdačan pozdrav svima. Dragi moji učenici, sigurno svatko od vas ima svoju omiljenu boju, možda čak i više njih. Na satovima likovne kulture učili smo da boje mogu biti tople i hladne, osnovne i izvedene, da mogu biti u kontrastu i još mnogo toga. Neke od boja možda rado nosite na svojoj odjeći, a neke izbjegavate jer vam nisu drage. No, mislite li da nekome sve boje pristaju? Tko bi mogao izgovoriti rečenicu sve boje dobro mi stoje? U ovo proljetno uskršnje vrijeme to bi mogle biti samo pisanice. A tko je raspravljao o njihovim bojama, saznaćemo u pjesmi Nevenke Videk Uskrsna zečja prepirka. Otvorite svoju pisanku i zapišite naslov. Uskrsna zečja prepirka. Dva zečića kratkorepića cijelog se dana prepirali i sporili. Nisu znali kako bi se dogovorili, koje boje pisanicama bolje stoje. Plava je boja za pisanicu prava, prvi je tvrdio. Ne, nije, drugi se rasrdio. Žute boje su toplije. Nemaš ti pojma, prvi se ljutio. Nemaš ni ti, ni drugi nije šutio. I tako su se zečići cijelog dana prepirali koju bi boju za pisanicu izabrali. I tko zna dokle bi trajala ova rasprava da se nije umiješala jedna krava. Najbolja je boja bijela, bijelo je jaje i koka snijela. Bijele je boje i mlijeko moje, istina prava to je. Ah, ne voljeli prave, pisanicama se bave i krave. Uhvate se zečići za glave, pa ubrzo na svađu zaborave i odmah se slože. Svaka boja za pisanicu dobra biti može. Pisanice su lijepe, i plave, i žute, i crvene, i bijele, i smeđe, i zelene. Najljepše su kada se kao cvjetovi šarene i raduju i tebe i mene. A sada vi ponovno pročitajte pjesmu Uskrsna zečja prepirka. Nalazi se na 122. strani vaše čitanke. Nadam se da ste pjesmu pročitali, a sada ćemo o njoj razgovarati. O kome govori pjesma? Pjesma govori o dva zečića. O čemu raspravljaju zečići? Raspravljaju o bojama za pisanice i prepiru se. Što tvrdi prvi? Prvi tvrdi da je plava boja najljepša za pisanice. Koje su boje po mišljenju drugog zeca ljepše? Najljepše su žute boje jer su toplije. Kakvim je tonom on to rekao? Rekao je to srditim tonom. Što mu je prvi odgovorio? Odgovorio mu je da nema pojma. Međutim, ni drugi nije šutio, nego je nastavio raspravljati. Koliko su se dugo prepirali? Prepirali su dok se u razgovor nije umiješala jedna krava. Što misli krava? Krava misli da je bijela boja najljepša. Krava misli da je bijela boja najljepša jer i koke nesu bijela jaja, a i njeno mlijeko je bijele boje. Kako je to djelovalo na zečeve? Zečevi su zaboravili na svađu i složili se da je svaka boja dobra za pisanicu, a najljepše su pisanice kada su šarene poput cvjetova. Ponovimo. Zašto se prepiru zečići? Zečići se prepiru jer se ne mogu dogovoriti oko boje za pisanice. Koje boje pristaju pisanicama i kada su pisanice najljepše? Pisanicama pristaju sve boje, najljepše su kada se šarene poput cvjetova. Prepišite ovaj plan ploče, a u svoju bilježnicu nacrtajte i pisanicu šarenu poput cvijeta. Za domaću zadaću riješite radnu bilježnicu na 105. strani.